Nalazimo se ispred osnovne škole Jabukovac Zagreb, gdje je u tijeku eko-akcija sa svrhom uređenja okoliša naše škole. Izrazito smo posvećeni ekologiji i sa zadovoljstvom ćemo odraditi ovu akciju. Kakav je plan za uređenje okoliša? Pa planova ima puno, ali evo za početak plan ove školske godine 2016-17 je urediti dakle pročelje škole i lijevi dio dakle od ulaza škole, zato što zbog dogradnje dakle naše škole i gradnje nove dvorane moramo otvoriti novi put ulaska u školu i sada ga uređujemo. Da li je bila eko-akcija u vaše doba? Pa u moje doba nije bilo eko-akcija, ja sam bila u osnovnoj školi Zavrđe kao učenik. To je bila u to vrijeme nova škola sa velikom zelenom površinom, ali nismo nikad ništa sadili, nije bilo nikakvih eko-akcija. Koje vam je cvijeće najdraže? Najdraže cvijeće su mi tulipani. Bijeli, žuti. I koje su vaše očekivanja od eko-akcije? Moje očekivanja od eko-akcije su kao prvo da se svi družimo, da potičemo timski rad, a isto tako evo, odrađujemo i jedan onda radni dan koji nam sljedeći mjesec dolazi. A najveća želja mi je da djeca i roditelji i učitelji uživaju u sadnji i da nam okoliš naše škole malo zablista s novim biljkama i da onda naravno se možemo s tim pohvaliti i raditi i dalje na uređenju našeg okoliša i škole. Molim. Kakva su vaše očekivanja od eko-akcije? U svakom slučaju da nam u školi bude ljepše, čistije i da budemo sretniji. Čovjek koji poštuje prirodu, poštuje sebe. I prepoznajete li neke učenike stare među roditeljima? Da, kako sam ja dugo godina u ovoj školi, prepoznala sam dosta mama prvih razreda koji su došle pomoći, znači da ih uče osnovna škola Jabukovac i sada kad su roditelji. Hvala. Molim. Jedan od roditelja naše škole je i proslavljeni boksač Željko Magović. Koja je vaša uloga u eko-akciji i sviđa li vam se ovdje? Moja uloga je ovdje uloga roditelja, kao i svi drugi roditelja koji su ovdje došli. Prije svega da budemo sa svojom djecom, da im budemo sa njima u ovoj akciji, da oni osjete jedno zajedništvo, a onda isto tako da napravimo nešto korisno, što je upravo sađenje ovih biljaka i uređenje ovog vrta. Sviđa li vam se ovdje? Ovdje je sjajno, ovdje je odlično, ovo je jedna mala škola, relativno mala škola, ali jedna relativno jako topla škola sa puno dobre djece i uvijek je užitak biti roditelj i biti s njima. Hvala. Možemo pričati sa našom. Luce, sve, Okay. Možete li nam predstaviti poučnu stazu? U osnovnoj školi radit će se poučna staza osnovne škole Jabukovac sa osvrtom na ptice koje žive na ovom području, drveće i biljke. Trebali bi zapravo omogućiti da svi učenici nauče koji je živi svijet u okolici škole. Hvala. Yes. Na početku idemo se nekada dobro da pozdraviti. Koja je vaša uloga u eko-akciji? Evo, moja uloga u eko-akciji da doprinesem našem okolišu, naše lijepe škole, da on bude čišći, ljepši i bolji. Molim. Koje su vaše očekivanja od eko-akcije? Da nam dvorište bude ljepše, da svi rade, da svako da svoj doprinos.
A što vaši učenici danas rade? Budući da će se uskoro raditi dvorana, pa će se napraviti novi ulaz za školu i onda oni čiste lišće i ovo granje da onda se ima ljepše, da ne zapinjete u granju i da ulazite u školu što manje smeća. Dobro? Dobro jutro. Dobro jutro! Koja je uloga vašeg razreda danas? Koja je uloga našeg razreda? Kao i svih drugih ovdje koji marljivo rade, a malo su si sada uzeli predaha. Želimo pridonijeti djeliću zdravlja, zelenila, ljepote, sklada i harmonije. Ali ne samo u našoj školi, već u kvartu, u našem gradu. I tako, šireći dobre vibracije diljem lijepe naše. To nam je evo cilj, jer je poznato da zna se u ljepoti sve ljepše i radosnije cvijeta, čak i naša dječja srca diljem zelenog našeg plavog planeta. Evo, to bi bilo to. A koji je vaš najdraži cvijet? Jako je teško izdvojiti nešto. To me je muka i kad me pitaju za najdražeg književnika, za najdražeg pjesnika, za najdražeg pjevača, ali mogu reći, ne mogu izdvojiti baš ni jedan cvijet. Svaki je kao poseban krunski dragulj raritet, ali crvena ruža je među njima poseban ekspert. Evo, hvala. Koja je bila vaša uloga? Sadile smo cvijeće i onda smo doslovile grmove, platili, rezali smo grmove. Koja su vaše očekivanja od eko akcije? Nadam se da će se ovaj džubrus malo počistiti i to raslinje malo dovesti u red, tako da će nam biti ljepše to za vidjeti i uživati u onome što ćemo danas napraviti. Mi ćemo se lijepo podružiti. I koje vam je cvijeće najbliže? Jorgova kad cvijeta i kad promiriše. Naravno. Hvala.